Alicija, znaš li ti gdje sam te dovela sad? Dovela si me u restoran, mislim da se zove Mrak i da je tu mrak i hrana. Bravo, bravo. Simbolično imena je Mrak, ali već sam rekla jednom iz ovog restorana je veliko svjetlo i oni imaju 20 i nešto godina poslovanja. Opa. U restoranu se uspješno organiziraju ručkovi, dnevni, svečani, proslave razno razne. Kada budemo nešto imali, evo ovdje je prekrasno, vidim da su vani otvorili i vrtnu terasu. Pa da, super. I hrana je vrhunska, vidit ćeš kad nam stigne hrana. I ovo jedno čekam, baš te veselim. Ja imam umeđu vremenu nekoliko pitanja za tebe. Ajde. Izvoli. Uspješna si glumica, svestrana si, vrlo si talentirana, gledali smo te i na šovu Zvijezde pjevaju. Imaš stvarno ovako jednu osebujnu karakternu crtu i jako ti se veselim da si došla. Hvala. Reci mi, kako je općenito bilo tvoje djetinjstvo? Koliko ja znam, ti si po nagradama jako nagrađivana glumica, dobila si Zlatnu arenu. Ja ću spomenuti samo neke, a ti me nadopuni. Dobila si Zlatnu arenu za film Bogorodica, po tome te javnosti pamti. I još mnoge, mnoge druge. Ajde, reci nam, kakva je tvoja karijera općenito ovako? Koje bi ti nagrade istaknula da su te možda obilježile tvoju karijeru? Meni, mislim da mi tata čak dao savjet da su nagrade dobre, da ih što, da su lijepa stvar, ali da dobro da ih što prije zaboraviš. I to je istina, jer nagrade često su, bila sam i sama znala biti predivno i počašen je čovjek kad dobije nagradu, jer to ipak neko mjerilo, nekako tvoj trud i tvoja energija na neki način prepoznata od strane nekog stručnog žirija i nekih kompetentnih ljudi i ti si za to nagrađen. To je jako lijepo. Međutim, vrlo često, budući sam i sama bila nekoliko puta u žiriju i u poziciji onoga koji dodijelio nagrade, vrlo često nagrade znaju biti stvar kompromis. Da se, recimo, nikad nije sam žiri, uvijek je nekolicina ljudi. Ponekad je neki film ili neka predstava ili neka uloga, naravno to jednoglasno izglasamo zato što je neuporedivo bolja. Ponekad ne, ponekad svaki od člana žirija ima baš svog favorita. I onda negdje se nađu na nekom kompromisu, na nekoj sredini. Tako da to ne mora nužno biti najmjerodavnija stvar, ali lijepo je dobiti nagrade svakako. I zadovoljna sam, moram priznati, bila bi bahata, a nisam po prirodi bahata, nego mislim da sam dosta skromno biće, da sam vrlo sam zahvalna i na prilici da sam stalno zaposlena u Zagrebačkom kazalištu mladih od 13-14 godina i na filmskoj karijeri, i na kazališnoj, i na televizijskoj, tako da, lijepo. Eto, imala sam sreće jer u ovom poslu, kao i u svakom poslu, bez obzira na talent, bez obzira koji ti je Bogom dan ili nije, bez obzira na rad, veliko je i pitanje sreće. Odrasla si uz slavnog oca. Kako je bilo tvoje djetinjstvo uz oca? Prekrasno. Moram priznati da sam imala stvarno jedno lijepo djetinjstvo, zdravo djetinjstvo. Jer sam ta generacija gdje nisu bili mobilni telefoni, gdje se igrao gumi po cijele dane, skakali smo po garažama, radili akrobacije na onom zaklofanje tepiha u dvorištu. I to su neka... Nije bilo ni telefona. Bilo ajmo na dvorište pa kog sretneš pa se družiš. Nije bilo, to su bili takvi spontani dogovori. Tako da imaju, kako sam i sama majka dvoje djece, ne zavidim im nimalo na ovom vremenu gdje su stalno u stvari komuniciraju preko tog Snapchata, WhatsAppa, ne znam čega, ne. Mogli su se već 5 puta uživo vidjeti i otići negdje prošetati, a oni su na tome, ali to je ta generacija, to je tako. A majka mi je inače bila plesačica i koreografica i imala fantastičan sluh, skoro pa apsolutni, svirala klavir, tako da i tata je to glumac, ali negdje uvijek su bili negdje pravični ljudi. Naučili su i meni i moga brata i poslije tata i moje dvije sestre da su nam temelji negdje zdravi. Da znamo što je pristojnost, nema šanse da se mi, ja tako i onda prenosim i na svoju djecu. Nema šanse da se ne digne starijim ljudima u tramvaju, da pomogne mlađima od sebe i tako dalje. To su neke stvari koje se nauče doma, to nekako... ta stvar opće kulture i na tome sam im jako zahvalna. Spomenula si svoju školu za ples, svoje umijeće plesno i glumačko si pokazala na šovu kojeg smo nedavno gledali, Zvijezde pjevaju. Što se događalo iza scene? Genijalno i prezabavno mi je bilo biti u šovu Zvijezde pjevo i preludo mi je bilo to putovanje s mojom mentoricom Ivankom Mazurkijević.
koji inače znam već niz godina, odrastale smo na neki način zajedno u tim formativnim godinama, se puno, puno družile. I super sam ponosna da smo došli do finala, ne zbog nekog natjecanja, nego zato što smo stigli otpjevati sve pjesme, sve žanrove proć koji su bili zadani. Da, završila sam školu Ane Maletić za ritmiku, balet i ples. I moram priznati da mi je to i u glumi jako puno pomoglo, ne samo u šovu Zvijezde pjevaju, naravno treba se znati kretati scenom, ali to mi je i u glumi to osjećanje svog tijela u prostoru i tako dalje puno, puno, puno pomoglo. Mislim, nadam se da me neće zvati u šovu Zvijezde plešu, zbog mojih brojnih lomova i tako dalje, a i već i godina staža, godina proizvodnje. Neko me pitao, jel bih htjela u pija plešu? Ja nisam sigurna, mislim da bi u prvoj koreografiji ostala ukočena u jednom položaju pa bi me iznijeli van. Tako da, eto, fora, super. Čestitam na uspjehu u šovu, a što sad dalje pripremaš od karijere? Osim mojih aktualnih predstava, predivnih, u matičnom kazalištu ZKM-u koje igram, sad ovo ljeto počinjem snimati jednu seriju. Neću još otkrivati o kojoj seriji se radi, zato što prije prvog dana snimanja. Praznovjerna sam malo, za svaki slučaj, nek krene i nek potpišem ugovor pa onda, ali će biti super. I naravno čeka me onda opet sezon, na Brijunima klasično igramo Kralja Lira već. Od 25. godine, mislim, od prve godine. I onda sljedeće godine me očekuju, naravno, nove predstave lijepe u mom kazalištu. S obzirom na ovakav angažman, imaš li uopće slobodnog vremena? Što radiš u slobodno vrijeme ako ga imaš? Nađe se slobodno vrijeme, mora se naći, jer inače čovjek ne bi mogao, mora postojati ispušni ventil, jel? I da se na neki način ta energija akumulira. Moja najbrža prečica, najuspješnija već godinama formula koju sam pronašla je odlazak u prirodu. Tako da bilo kiša, bilo ne znam, loše vrijeme, samo malo čut ptičice u dakom zelenilu, to je mene bar puni najbrže moguće. Inače volim čitati jako knjige, to mi je isto potrebno za mir i za koncentraciju. Vježbam, moram vježbati, inače me odmah neke stisne leđa ili vrat. Tako da i zdravo je, bar malo se rastegnem, bar nešto. I tako, i družim se s dječicom mojom, da. Lucija, primjećujem da je tvoj ten savršen. Kako održavaš svoj ten? O, hvala lijepo. Pa već godinama sam vjerna u stvari brendu Biologique Recherche, koji sada i u Hrvatskoj, Croatia postoji, i njihovim fantastičnim serumima, tonicima, mlijeku za čišćenje, maskama. Baš sam vjerna, a i počinjem dan sa sokom od celera, koji da taj jedan dodatni glow, jer hidratizira. Kakav je tvoj odnos s muškarcima? Što misliš, da li muškarci zaziru od uspješne žene? Budući nisam muškarac nego sam žensko, ne znam odgovoriti da li muškarci zaziru od uspješnih žena. Mislim da su se promijenili modeli, bez obzira što i dalje živimo u prilično patrijarhalnom društvu. Ali mislim da se negdje da se promijenio taj klasičan model žena, domaćica, kućanica. Muškarac je taj koji privređuje i donosi i novce i sve u kuću. Mislim da je sad jednako žena radi kao i muškarac, jednako muškarac može otići na porodiljni, a žena se vratiti i raditi, ovisi kako, i to je lijepo da je takva pozicija. A sad, ne znam, evo nisam nikada srela ni upoznala muškarca da se boje uspješne žene zbog uspješnosti. Mislim da se muškarci više boje žena koje ne znam, su možda prejasne, preizravne, predirektne, prehrabre. Mislim da se takvih žena u stvari malo prepadnu jer ne znaju što bi s njima onda. U restoranu Mrak poslužena nam je krem juha od gljiva i krem juha od brokule. Za glavno jelo poslužena nam je rižoto s piletinom te vok s piletinom i kozicama. Stigla nam je fina juhica. Mm-hmm. Ti imaš od brokule? Da, yummy. Ja ću probati od gljiva. Super.
Lucija, iza nas je teško doba pandemije i bili smo svi u nekakvim svojim razmišljanjima, promišljanjima. Kako je na tebe utjecao taj dio života? Da li si donijela nekakve promjene? Ja više ne želim ovo, sad ću ono. Kako si primijetila da je pandemija utjecala na tebe? Bilo je na sve, sve nas je promijenilo. Ja mislim, bilo je stvarno dosta stresno iskustvo. Pogotovo što se ja bavim poslom gdje sam u direktnom kontaktu s ljudima. Bilo je nemoguće glumiti pod maskama, niti razumiješ kolegu, vruće i tako dalje, baš je to dosta zeznuto. Ali ima i jedno lijepo iskustvo koje mi se dogodilo, gdje sam za vrijeme pandemije taman je nadošao i onaj potres u Zagrebu i u stvari sam ja završila u mojoj kući u Istri, u Barbarigi. I kako nisam znala što bi radila i taj stres je još uvijek nije izašao van, nisam ga nekako instinktivno ko životinjica sam počela saditi. Prekopala sam cijeli vrt zemlje, ogroman, od ne znam 15 metara, prijatelj je došao, susjed sa traktorom i prošao, ja sam bacala kamenje i zasadila sve. Sve što je postojalo u dućanu za kupit od sjemenja. Sve. Dinje, lubenice, paradajz, čeri paradajz, ne mogu ti reći blitva, špinat, poriluk. I to izraslo mi je, sve moje to predivno povrće. Otkla sam da imam talent, ja sam svako jutro pričala sa biljkama i gledala ih kako su i tako da. Eto, otkla sam jednu svoju predivnu strast, da. Stiglo nam je još hrane. Predivno. Šta si to naručila? Odlično izgleda tvoje. To je wok sa piletinom. Odlično, a ja sam naručila rižoto s piletinom, jedva čekam probati. Genijalno, i ja. A imam još samo jedno pitanje, onda ću ti poželjeti dobar tek. Aha. Za kraj, koji je tvoj savjet gledateljima za bolji i kvalitetniji život u ovoj situaciji i u ovako surovoj svakodnevnici, da se tako izrazi? Ljudi, nema generaliziranja, kao što nema generalne sreće, to ne postoji. Sreća i zadovoljstvo se traži u svakom trenutku. Dakle, mislim da trebamo biti zahvalni na svakom trenutku, na svakom novom pruženom danu, na pruženoj prilici, što uopće radimo neke stvari koje podrazumijevamo, nažalost. Kao što je disanje, hodanje, šetnje i tako dalje. Tako da, a čovjek instinktivno treba sebe slušati i mislim da svaki čovjek intuitivno bi mogao znati i koju vrstu hrane paše i odgovara njegovom tijelu, da sluša sam sebe. Hvala ti lijepa na današnjem druženju i na prekrasnim riječima što si rekao u intervju. Dobar tek ti želim. Bilo je ovo sve u prvom dijelu emisije sa Lucijom Šerbeđijom. Gledajte nas uskoro u drugom dijelu.